Dobro večer, poštovani gledatelji. Započinje dnevnik Osječke televizije. Evo što smo vam između ostalog pripremili. Unatoč brojnim sumnjama koronavirusa i dalje nema u Hrvatskoj. U Osječkom KBC-u spremni na sve scenarije, prevencija ista kao i u slučaju gripe. Uslijed olujnog vjetra u Osijeku oštećen tek jedan automobil, no vatrogasci imali posla s čak 3 požara na dimnjacima. Predstavljamo vam obitelj koja je svoju zagrebačku adresu zamijenila onom belomanastirskom i zašto niti u jednom trenutku nisu požalili. Broj oboljelih od koronavirusa u svijetu raste iz dana u dan. Iako je postojalo nekoliko sumnji na oboljele i u našoj zemlji, nakon testiranja pokazalo se kako nije bila riječ o ovoj infekciji. Hrvatski epidemiolozi i infektolozi slažu se kako je situacija oko ovog virusa vrlo ozbiljna, no da mjesta panici nema. Što se prevencije tiče, valja raditi sve što se inače radi kako se ne bismo zarazili gripom. I po svojim simptomima, ali i komplikacijama koje izaziva, koronavirus vrlo je sličan gripi. Nažalost, i pojavio se u vrijeme kada je gripa aktualna, pa je vrlo lako pomiješati simptome. Najčešće se prezentira kao blaga respiratorna bolest, dakle blaga bolest dišnih puteva. Bolesnik ima temperaturu do 38, rijetko se nakašlje i malo šmrče. I naravno, ovakva slika bolesti najčešće u zdravih ljudi koji ne boluju od drugih bolesti, znači prebolest i uslijedi izlječenje lakši oblik bolesti. Jedino što vas treba brinuti jest ako imate ove simptome, a bili ste u Kini ili u kontaktu s osobom koja je bila tamo. No postoji mogućnost da se bolest ne zadrži na blagom obliku, već da prijeđe na srednje tešku infekciju dišnih putova. Kad bolesnik ima i temperaturu preko 38, ta temperatura traje nekoliko dana. Uz navedene opće simptome, kašalj se intenzivira. I najteži oblici bolesti su ukoliko ova infekcija se produbi na pluća i bolesnik razvije upalu pluća. Sama upala pluća uvijek je teža slika. Osobito u kroničnih bolesnika, onih koji boluju od drugih nezaraznih bolesti, starijih osoba, a ovdje treba reći kao i za gripu i djece mlađe životne dobi, to su nam uvijek ugrožene populacije i u njih se može razviti kako virusom gripe, tako i ovim virusom, koronavirusom, teži oblik upale pluća koji zahtjeva potporu disanja, a to postižemo umjetnom ventilacijom, dakle bolesnika se tada premješta u jedinice intenzivnog liječenja i o njima se dalje skrbi. Valja svakako napomenuti da kontakt s koronavirusom ne znači automatski i težu sliku bolesti. Čak štoviše, dosadašnji omjer oboljelih i umrlih pokazuje da se smrtnost kreće oko 2%. Kao što su im i simptomi gotovo isti, bolest se i prenosi na sličan način kao gripa. Za sada se zna da je najveća učestalost prijenosa ovog virusa kapljičnim putem. Mm-hmm. Znači govorom, kihanjem, kašljanjem. U vanjsku sredinu oslobađaju se kapljice koje sadrže virus. I ukoliko ste u bliskom kontaktu sa osobom, smatraju da je to negdje 2 metra, lako ćete prenijeti ovaj virus na sluznicu gornjih dišnih puteva drugog čovjeka. No ovo nije jedini način. Kako se virus luči i stolicom, može se prenijeti fekalno-oralnim putem. Potrebno je zaista voditi računa, a ja bih rekla da naš standard je na toj zavidnoj higijenskoj razini, da mi i zbog drugih bolesti znamo prekinuti put širenja stolicom i dakle rukama. Za sad nije dokazano koliko dugo virus može živjeti izvan čovjeka, no profesorica Perić smatra da nema razloga za brigu da se možemo zaraziti putem pošiljki ili paketa koji dolaze iz Kine. Sva pošta, paketići, neće virus toliko dugo živjeti. Da i njega spremio netko koji je inficiran, on ne bi preživio tako ni daleki, odnosno to vrijeme, uginuo bi. Iako je u svijetu svakog dana sve više oboljelih, testiranja za onih nekoliko sumnjivih slučajeva u Hrvatskoj pokazala su negativne rezultate. Prevenirati zarazu možete na isti način kao i kada je u pitanju gripa.
Izbjegavanje prostora u kojima ima puno ljudi ili barem češće prozračivanje istih, redovito pranje ruku i slično. I naravno, zdravim načinom života koji će vam osigurati jak imunitet, kao ključ protiv svake bolesti, pa tako i infekcije koronavirusom. Vjetrovito i za ovo doba godine toplo vrijeme zadnjih dana razlog je lošeg psihofizičkog stanja kod mnogih, ali i povećanog broja vatrogasnih intervencija. Iako jak vjetar nije stvarao velike probleme na području Osijeka, te je javna vatrogasna postrojba grada Osijeka imala tek jednu intervenciju uslijed pada stabla na automobil, pune ruke posla imali su s jednom pomalo neuobičajenom pojavom, požarima dimnjaka. Iako se svake godine prije same sezone grijanja građane upozorava da redovito održavaju i čiste dimnjak, odnosno da to učini stručna osoba, na neke pak situacije jednostavno ne možemo utjecati. Takve prilike, odnosno najbolje reći neprilike, dogodile su se noćas na području grada Osijeka kada su vatrogasci morali intervenirati zbog požara dimnjaka. Noćas smo imali 3 požara dimnjaka, to je doista bilo neobičajno, pa smo razmišljali o čemu bi moglo biti u stvari kvaka svega toga, vjerojatno, ovisno o položaju dimnjaka, da jak vjetar otežava cirkulaciju zraka od dimnjaka, pa produkti sagorijevanja ne mogu nesmetano izlaziti, nego se zadržavaju unutar dimnjaka. Jučerašnji jak vjetar vrlo je vjerojatno dakle prouzročio situaciju, a bili smo svjedoci tog vjetra koji je nakratko praktički nosio sve pred sobom diljem Slavonije. Bez obzira na takve nenadane uvjete, prvo sunce pa onda kiša i jak vjetar, vatrogasna postrojba grada Osijeka je spremna. Mi imamo takve intervencije konstantno kroz godinu, mi upozoravamo građane, mi smo uvijek spremni za takve intervencije, u biti mi smo spremni za bilo kakve intervencije gdje je potreba žurnog djelovanja, spašavanja i pružanja sigurnosti građanima. Međutim, začudilo nas je da su baš 3 intervencije u jednoj noći bile vezane, pa smo onda to povezali vjerojatno sa jakim udarima vjetra. S druge strane, jak vjetar nije prouzročio neke veće probleme uz intervenciju gašenja požara na dimnjacima. Imali smo jučer jednu intervenciju gdje je drvo palo na automobil na Vukovarskoj ulici broju 109. Mi smo to otklonili i dalje su preuzeli biti služba Unikoma. Mi smo danas proveli kakva je meteorološka situacija, jaki udar vjetar će biti i povremeno će biti olujnog vjetra, negdje u rasponu 4-5 minuta. Vjetar bi trebao, kaže zapovjednik Čemana, prema Državnom hidrometeorološkom zavodu oslabiti poslije ponoći. Naše ekipe su spremne, pripremaju svu opremu koja je potrebna za takvo djelovanje, motorne pile, užad, sve što je potrebno. Ekipe su u stanju da izađu u roku od 60 sekundi. Osigurano je nekoliko ekipa, po potrebi možemo zvati djelatnike da dođu sa slobodnog. U biti najvažnije je ukoliko dođe do ugroza prema ljudskim životima i materijalnim dobrima da mi to otklonimo. Koliko će ovo vjetrovito i nestabilno vrijeme potrajati još sa sigurnošću ne znamo, no vatrogasna postrojba grada Osijeka savjetuje građane da svakako pripaze i otklone sve potencijalne opasnosti na vrijeme, što uključuje primjerice starije drvo koje se već naginje, razbijeni prozori i naravno redovito čišćenje dimnjaka. Osječko udruženje stanara, jedno od najstarijih u Hrvatskoj, vodit će u idućem mandatu Milan Kamenko, godinama angažiran na dužnostima vezanima za komunalnu i stambenu problematiku. Rad prethodnice Vlaste Augustin pohvaljuje, ali ga želi proširiti, kao i članstvo u udruženju. Izvršnom odboru predložit će osnivanje sekcija specijaliziranih za primjerice upravitelja, predstavnike stanara, odnosno suvlasnike, te uvođenje proglašenja onih najboljih i najlošijih. Živjeti u zgradama praktično i popularno, ali zahtjeva dijalog i minimum opće kulture, što je za neke pojedince, nažalost, nepoznanica. Jedna je to od činjenica koja je uz dobro i loše naslijedio i novi predsjednik udruženja stanara. Trn u odnosima ima 90% zgrada u Osijeku u kojima zbog pojedinaca ostali nerijetko trpe. Najčešće je to problem dogovora. Dakle, činjenice da stanari očito teško izabiru svog predstavnika i kad ga izaberu nije to uvijek najsretnije rješenje i onda naravno onaj stalni vječni problem ovlasti predstavnika, suvlasnika, odnosno stanara, upravitelja, što će se napraviti, kako će se napraviti, izvješća, evo to su vjerojatno
ključ, da tako kažem, ove najvećeg dijela problema. Problemi ovoga tipa moraju se rješavati, a dio mehanizama za to u svojim rukama drži udruženje stanara. Novi predsjednik najavio je uvesti nove metode, s kojima neće biti arbiteri, ali hoće inzistirati na ozbiljnosti. Udruženje i do sada, gdje god je moglo, posredovalo, tako da kažem, u rješavanju tih problema. Naravno, nastojat ćemo u naredno vrijeme biti još više prisutni u tim međusobnim odnosima i pokušati te međusobne odnose suvlasnika, stanara s jedne strane, njihovog predstavnika i na koncu upravitelja dovesti u odnose međusobnog dijaloga, dogovora i u krajnjoj liniji korektnih odnosa. Izbor upravitelja zgrade primjerice često nije natpolovičan, samim time nije niti podrška radu upravitelja. Kako bi se ozbiljnije shvatila uloga upravitelja te predstavnika stanara, moguće je i osnivanje sekcija. To je jedna od ideja, ona će ovih dana vjerojatno biti na izvršnom odboru ovim prostorijama razmatrana, dakle da vidimo upravo možda osnovati posebnu sekciju predstavnika, suvlasnika, odnosno stanara, sekciju upravitelja i onda pokušati preko onih koji su dobri, koji su primjer najbolje prakse u gradu, to prenositi i dalje kroz razne oblike djelovanja. A radi bolje motivacije po uzoru na neke tvrtke, i stanovanje je područje u kojemu bi uskoro mogli biti proglašavani najbolji i najgori pojedinci. Jednom sam prilikom ili više puta do sada rekao da ćemo možda na ovim našim web stranicama uvesti kaktusiće i ruže, jer evo, možda najboljim upraviteljima. Dakle, neka građani, suvlasnici sami kažu jesu li zadovoljni sa svojim upraviteljem, sa svojim predstavnikom stanara, pa ćemo onda na osnovu toga koliko aktivni budu u cijeloj ovoj akciji na kraju godine proglasiti i možda najuzornijeg i najboljeg upravitelja, najkvalitetnijeg predstavnika suvlasnika i onda ako bude bilo prilike, naravno i prigodno ih nagraditi. U udruženju stanara nastavit će i s dobrim, ranije započetim projektima, poput izdavanja brošura u kojima će se obrađivati teme poput pričuve, podstanarstva ili pak ekologije, dio čega je također aktualna problematika odvajanja otpada u zgradama. Dok gotovo svakodnevno odumiru naselja po Baranji zbog odlaska mladih i uglavnom obrazovanih stanovnika u druge krajeve Hrvatske ili u inozemstvo, obitelj Prološčić krenula je u suprotnom smjeru. Četveročlana obitelj, roditelji s malom djecom, preselili su se iz Zagreba u Beli Manastir i pokazali kako je Baranja i dalje poželjna destinacija za, kako sami kažu, normalan obiteljski život. Zašto bi se netko odlučio vratiti u Baranju i to iz milijunskog užurbanog Zagreba u Beli Manastir? Ines je do svoje 8. godine živjela s roditeljima u Belom Manastiru, a od 91. su zbog rata bili godinama u izbjeglištvu. Njeni su se roditelji nakon mirne reintegracije vratili u Baranju, dok je Ines završila studij u Zagrebu, gdje je ostala i zasnovala obitelj. Cijeli smo svoj život na neki način sad preselili natrag u Baranju i ovdje živimo sad nešto više od godinu dana i još uvijek se nismo pokajali, iako su nam svi rekli da nismo normalni, da je to jako čudno i koliko vidim izazvalo i vaš interes da ste došli, mislim ovdje su novinari, što je znači meni potpuno neobično, uopće se nisam nadala da će ta naša selidba izazvati toliki zapravo interes. Presudila je, kaže Ines, želja da njena djeca odrastaju u prirodnom okruženju. Kako suprug Vedran radi kao programer koji nije vezan za određenu lokaciju i on se uspješno prilagodio novom ritmu života. Htjeli smo zapravo živjeti malo bliže prirodi, htjeli smo da nam djeca imaju taj neki život u prirodi, da se slobodno igraju, da imaju slobodnu igru na livadi, na dvorištu, da se normalno penju na drveće, da mogu skočiti s drveta, pas drveta, znači uživati u pravom djetinjstvu kakvo bi ja mislim svaka sretna osoba trebala imati. To je nekakav moja definicija sretnog djetinjstva. Ja sam odrastao zapravo na selu, tako da je meni Zagreb nikad nije nekako pretjerano sjeo kao mjesto za život. I zadnjih nekoliko godina smo usmjeravali svoje poslove prema tome zapravo da budemo nomadski radnici, da možemo raditi od bilo kud. I sad kako smo dobili djecu, to nas je na neki način
poguralo zapravo da se vratimo nekim svojim korijenima. Kako biste preporučili drugim mlađim parovima tako što? Da, mislim da. Mislim, to je vrlo osobna odluka i teško, teško dati neki općeniti savjet, ali zapravo kogod se može zamisliti u nekoj manjoj sredini, u puno ležernijem okruženju, sa puno pozitivnim ljudima, da, mislim da bi mogao savjetovati svakom ko to cijeni da zapravo dođe. Ines se trudi drugim ljudima približiti informacije o načinu i pogodnostima življenja u baranjskom okruženju. Čula sam čak da postoji još jedna ili dvije obitelji koji su se odlučili ovdje preseliti iz nekog drugog mjesta. Znači, čak postoje neki ljudi i ja zapravo mislim zašto ne. Ovdje znači postoji velik broj tih nekretnina koje su poprilično pristupačne za mlade obitelji. Mislim da je to idealno mjesto za život u skladu s prirodom, u nekakvom miru, tišini. Mislim da je za izgradnju obitelji ovo jako dobro mjesto zapravo za život. Optimističan stav te širenje pozitivnih informacija i vibracija, smatraju Ines i Vedran, trebali bi u skoroj budućnosti privući i druge mlade obitelji u Baranju. Iako je ovih dana zbog hladnoće i neugodnog vjetra dobar dio životinja iz Osječkog zoološkog vrta u svojim nastambama, i dalje se mogu vidjeti primjerci kojima zima ne smeta, a mi smo svoj posjet zoološkom vrtu iskoristili kako bismo se upoznali s novitetima koji posjetitelji očekuju ove sezone. Tako je primjerice u tijeku pripremanje vanjske nastambe za dvije hijene koje su već stigle u Osijek. I makaki bi uskoro trebali dobiti novu nastambu, čime će ih se odvojiti od čimpanzi, a i poznata odbjegla vučica uskoro bi mogla dobiti svoje društvo. Došli smo posjet i ovdje Osječkom zoološkom vrtu koji radi svih 365 dana u godini, pa tako i na ove dane kad nam ovaj vjetar remeti mnogo toga, kad nam nije ugodno vani. Kako je ove dane samim životinjama? Pa gledajte, ono što je u biti osjetljivije što je iz tropskih krajeva, to je uglavnom zatvoreno u svojim nastavama koje su grijane, jel da? A sve ovo ostalo je vani što posjeta može i vidjeti, tipa eto, sibirski tigar je vani, medvjedi tu i tamo izlaze van iz nastambe, većina zvijeri je vani na slobodno ulazak i izlazak, kao što su iza nas nosati rakuni koji eto bezbrižno šetaju. Mislim da im vjetar ne smeta trenutno. Nema nam sad ovih majmuna ovdje, sakrili su nam se i njima. Je malo hladno, malo im piri, ali u buduće će se moći sakrivati i boraviti u jednom drugom prostoru. Da, trenutno ajde sad čimpanze su ovoga zatvorene u svojoj zimskoj nastambi radi vjetra i temperature. Plan za ovu godinu je proširiti u biti prostor, vanjski prostor ovoga za čimpanze, a vrstu maorskih makaka koji su pokraj čimpanzi bi se preselili u drugi dio zoološkog vrta, to jest imamo jednu nedovršenu zgradu koja je predviđena je za držanje istih, tako da je to neka investicija koja će biti za ovu godinu, a novi dio zoološkog vrta ćemo osposobiti za posjetu, jel da? To je pretpostavljam ova građana. Tako je, da. To je ta zgrada. Imamo priliku vidjeti kako i vaši djelatnici namiruju i ovo zimsko doba godine. Pa je biti ovako, recimo, lošije vrijeme može se navesti, tako eto, da smo to upravo čiste dečki ovoga bazen u nastambi kod hijena, tako iskoristiti eto, to vrijeme dok nema posjete, ovoga se može neke sitnice obaviti. Idemo. To je u biti trening životinja gdje nastojimo životinjama za medicinske veterinarske svrhe smanjiti stres. Znači da ne moramo životinje gađati sa puhalicom i puškom, što zna biti bolno i jako stresno za životinju. Na ovaj način dobijete životinju da je možete iz ruke dati injekciju. Prvi puta imamo hijene u zoološkom vrtu i to imamo baš ovu najopasniju vrstu pjegave hijene. Inače, prekrasna jedna životinja i sve ono što je bio onaj loš glas ne stoji. Ono što moram priznati je daleko su veće životinje nego što sam mislila. Mnogi su iznenađeni. Ovdje se radi o mužjaku koji je manji. Ženke su čak i za trećinu veće od mužjaka. Mauricius je imao dodu, a Madagaskar ima fose. Madagaskar ima fose, da, endemska vrsta za Madagaskar. Vrlo rijetka životinja, vrlo zaštićena životinja i moramo se pohvaliti. Dobili smo je od koordinatora i jedan smo od vrlo rijetkih zooloških vrtova koji drži fose u Europi.
Evo nam i ove naše odbjegle vučice, vidimo potpuno se smirila, privikla na svoju nastambu. Sad je dobro, pretpostavljam. Je, dobro je, privikla se na nastambu, ovoga, dobit će društvo uskoro, tako da eto 13. ovog mjeseca je najavljen transport u tovar u Štokholmu, pa kroz neka dva dana pretpostavljam da bi trebala biti kod nas u Osijeku, to jest mužjak. A uskoro možda i čitavi čopor. Da, pa vidit ćemo, nadam se da kažem da će biti. Šest medalja osvojili su članovi i članice atletskog kluba Slavonija Žito na dvoranskom seniorskom prvenstvu Hrvatske održanom u Zagrebu. Čak 4 medalje Osječani su osvojili u disciplini skok s motkom, gdje je višestruki hrvatski reprezentativac i dvostruki olimpijac Ivan Horvat po 9. puta postao državni prvak. Horvat je slavio s preskočenih 5.50, dok su njegovi mlađi klubski kolege Ivan Paravac i Borna Cik osvojili srebrnu i brončanu medalju. Kod seniorki srebrne medalje osvojili su Nikolina Užnik u skoku s motkom i Sara Aščić u skoku u vis. Brončanu medalju osvojila je Barbara Vrhovac u utrci na 1500 metara. Sa 6 odličija atletski klub Slavonija Žito zauzeo je ukupno 5. mjesto na listi najuspješnijih klubova cijeloga natjecanja. U četvrtak nas očekuje pretežno sunčano vrijeme, povremeno uz umjerenu naoblaku. Diljem zemlje bit će vjetrovito, no ipak manje nego danas. U unutrašnjosti zemlje bit će slabog i umjerenog sjevernog i sjeverozapadnog vjetra. Jutarnje temperature zraka na kopnu od -5 do 0, a najviše dnevne od 3 do 8 Celzijevih. Pratili ste Dnevnik Osječke televizije. Do idućeg viđenja, lijepi pozdrav!